Обаши его такое. Да шкачет вообще, ну. Можно ой, ой, ведь. Moram reći da ne samo moja djeca, nego kako se družim naravno i sa klincima i susjedstva, svi su jako zabrinuti i njima je zapravo pojam rat, oni ni ne znaju šta je zapravo to i možda su se mnogi od njih sada prvi puta sa tim ne susreli i zaista je nevjerojatno kakvu solidarnost baš klinci izražavaju sa djecom u Ukrajini i kako su zabrinuti uopće zbog te situacije. Ja sam ovdje danas jer zaista ne želim da ponovno još jedna generacija, znači generacija moje djece, mora prolaziti ratna zbivanja, da moraju to gledati na televiziji, da moraju konstantno biti bombardirani tim informacijama. Ne želim to naravno ni za ukrajinsku ili bilo koju drugu djecu i zato smo danas ovdje. Mislim da je izuzetno bitno da je Centar za mirovne studije ovo organizirao, jer vidimo da građani i građanke zbilja imaju potrebu nešto napraviti, a zapravo u ovom trenutku možemo vrlo malo, osim okupiti se i izraziti tu solidarnost zajedno. Želim isto tako naglasiti da smo kao Klub zeleno-lijevog bloka u Saboru jučer uspjeli dakle, dobiti amandman koji smo predložili, on je usvojen i ušao u deklaraciju, a ta je da je Hrvatska spremna i na prihvat izbjeglica iz Ukrajine, jer smatramo da osim ovih lijepih naravno poruka i simbolike, moramo napraviti nešto konkretno za sve one kojima je sada zbilja u ovom trenutku najteže. Ja sam Ruskovačevića Lipović, tu iz Zagreba. Ostavili smo prvenstveno poruku da svako dijete bi trebalo živjeti u miru, bez rata, i rat stvarno nema nikakvog smisla ni za koga, i tu smo da pokažemo podršku Ukrajincima i cijelom svijetu da nas ima koji smo protiv rata.